Dobar večer u dnevniku televizije Herceg Bosne iz kojeg izdvajamo. Prebrojavanju nema kraja. Središnje izborno povjerenstvo naredilo ponovno brojanje glasačkih listića sa 10 izbornih mjesta u Mostaru. 468 novih slučajeva zaraze u posljednja 24 sata. Preminule 24 osobe. O stanju u Mostarskoj COVID bolnici za dnevnik govori ravnatelj SKB-a Mostar dr. Ante Kvesić. Provjerili smo je li naša zemlja zaista četvrta u svijetu po broju smrtnih slučajeva na milijun stanovnika, te hoće li doći do zatvaranja skijališta kako se posljednjih dana spekulira po medijima. Novi trener nogometaša Zrinskog Sergej Jakirović stigao u Mostar. U petak prozivka pred početak priprema za nastavak sezone. I danas se ponovno broje glasovi mostarskih izbora koji su održani prije skoro mjesec dana. Zbog sumnje na malverzacije i krađe politički subjekti ulažu žalbe i podižu kaznene prijave. Nedopustivo je da se u 21. stoljeću toliko dugo broje glasovi iz jednog grada i da se nakon toliko dana ne zna konačan rezultat, kazao je glavni tajnik HNS-a Josip Merđo. Kaznene prijave, prigovori, žalbe, prebrojavanje glasova po tko zna koji put definitivno su obilježili mostarske izbore koji su održani prvi put nakon 12 godina. Je li u pitanju manjak edukacije biračkih odbora i Središnjeg izbornog povjerenstva ili se malverzacije i krađe namjerno rade, odgovore će dati tužiteljstvo. U Mostaru koji nije imao 12 godina izbore, biti nepripremljen i ne pratiti čitav proces na najvišoj mogućoj razini je neprihvatljivo. I jednostavno to se mora promijeniti i ovo što je do sada radilo Središnje izborno povjerenstvo u nekim elementima gdje su imali prostora da djeluju i gdje su u nekim drugim prilikama djelovali drugačije, nije se dogodilo i to jednostavno ne može ostati tako. Neprihvatljivo je i neprimjereno da se u 21. stoljeću čeka toliko dugo na rezultate jednog izbornog procesa, kazao je Merđo. I definitivno problem je i u određenim odredbama izbornog zakona koji treba mijenjati. HNS tu već dugo inzistira da se određene stvari i potom pitaju trebaju korigirati, a i pitanje neodgovornosti biračkih odbora, ljudi iz Središnjeg izbornog povjerenstva, jer vidite, mi svaki dan imamo jednu novu naredbu da se ponavlja brojanje glasova na pojedinim biračkim mjestima. To može ići u nedogled, dakle, nemati rezultate izbora nakon, ne znam, nija par dana je zaista neprimjenjivo, neprihvatljivo. SDP je ranije priopćio kako su uočili katastrofalne malverzacije pri prebrojavanju glasova nakon izbora, te su optužili bošnjačke stranke da su prebacivali glasove u korist SDA, a sada optužuju i stranke HNS-a. Po navodima iz medija, Aner Žuljević iz SDP-a kazao je kako će kaznene prijave podnijeti protiv promatrača stranaka HNS-a zbog mogućih malverzacija. Vidi se da je velikih nepravilnosti bilo prilikom ne samo brojanja glasova, nego prilikom pripreme i dostavljanja tih zapisnika, što se sada ponovnim brojanjem ustanovljava da su oni unutar sebe radili krađe, dakle, na glasovima za preferencije i tako dalje. Neminovno je ili se na taj način možda želi skrenuti pozornost sa onoga što imamo zaista kao veliki problem, a to je manipulacija izbornim procesom u biračkom području, dakle izbornom području Jug, gdje znamo da je bilo, dakle, prijava ljudi koji su sudjelovali na izborima radi namjere da se utječe na rezultat izbora. I dok se pišu kaznene prijave, ulažu žalbe i dok se broje glasovi, sve ključne stvari koje su se nagomilale u ovih 12 godina zbog neodržavanja izbora u ovom gradu stoje zaključane u ladici. Komemoracijom ispred glavnog ulaza zgrade triju fakulteta, Sveučilište u Splitu oprostilo se od studenata preminulih u novogodišnjoj noći u Tribistovu kod Posušja. Studenti Splitskog sveučilišta bili su Mirala Rezo, Marija Pavković i Stipe Romić. U ime studentskog centra sućut je izrazio Marijan Bašić, voditelj domova sveučilišta u Splitu. Rekao je kako nema odgovora na pitanje zašto niti će ga biti, te da preostaje samo sklopiti ruke i pomoliti se za obitelji da im Bog pomogne izdržati patnju.
Kao najgrozniji san je došla vijest o zemaljskom prestanku 8 mladih života u okolici Posušja. Te su onda naše poruke čestitanja nove godine zamijenile poruke pune tuge, boli i pitanja o kojim na anđelima je riječ. Tko je nastradao, tko je njim studirao u Splitu, tko je naš kolega. Ne mogu pisati s kojom tugom u srcu sam primio vijest da je nažalost jedna od tragično preminulih naša stanarica doma, dr. Franjo Tuđman. Na početku svog studentskog života, upoznavanje svih njegovih ljepota, sve je stalo nepravedno. Dekan PMF-a Nikola Kocejić Bilan istaknuo je kako ga je u prvim satima nove godine kao mačem presjekla vijest o strašnoj tragediji, gubitku osmero mladih ljudi. Napustilo nas je osmero djece koja su tek počela sanjati svoje snove. Kao znanstvenici svjesni smo da se takve tragedije događaju gotovo svakodnevno svuda po svijetu, da su splet nekih nesretnih okolnosti. Kao vjernici utješeni smo vjerom da je svih 8 sada na nekom ljepšem i boljem mjestu i da licem u licem gledaju svoga stvoritelja. Ali kao ljudi imamo pravo tugovat, imamo pravo plakat i pitat se zašto se to trebalo dogoditi. Dekan Fakulteta elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje Srđan Podru kazao je kako je teško pronaći riječi koje bi dale smisao ovoj nezapamćenoj tragediji ili koje bi pružile zrno utjehe. Vijest o njihovoj smrti sve nas je strahovito potresla i šokirala. S jedne strane, zato što smo u njima prepoznali vlastitu djecu, braću, sestre, rodbinu i prijatelje, a s druge strane, zato što nas je sve još jednom podsjetila koliko je zapravo život krhak. O Mariji Stipi vam, nažalost, ne mogu puno toga osobno kazati, zato što ih u ovom kratkom vremenu koje su proveli studirajući na našem fakultetu nisam imao priliku bolje upoznati. Međutim, mogu zaključiti kako se radilo o dvoje mladih ljudi koji se nisu bojali uhvatiti u koštac sa životnim izazovima, budući da su s ovim teškim uvjetima u kojima živimo proteklih godinu dana spremno odlučili upustiti u avanturu studiranja daleko od svog doma i svojih najmilijih. Rektor Splitskog sveučilišta Dragan Ljutić izrazio je sućut roditeljima, obiteljima i prijateljima tragično preminulih mladih ljudi koji su došli u Split steći znanje. To ono što prevladava jest tuga. Tuga za mladim životima, tuga za mogućnostima i nećemo ih zaboraviti. Njihovi prijatelji, njihova rodbina, nadasve roditelji. Što nego zahvali se što su živjeli i jedna velika tuga. Nakon komemoracije održana je misa zadušnica koju je predvodio don Mihajl Prović, studentski kapelan i povjerenik za mlade. U odnosu na broj testiranih, njih preko 4100, broj novozaraženih u našoj zemlji i dalje je nizak. Danas je potvrđeno 468 novih slučajeva uz 24 smrtna ishoda. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljeno je 2711 uzoraka, od kojih su 282 pozitivna na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su svim županijama. Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljeno ukupno 19 novih smrtnih ishoda. U Klinici za infektivne bolesti SKB-a Mostar tijekom posljednja 24 sata preminule su dvije osobe. Žena iz Mostara rođena 1950. godine i muškarac iz Livna rođen 1948. godine. Na bolničkom liječenju trenutno je 56 bolesnika, od kojih je 4 na invazivnoj i 3 na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, a ostali su klinički stabilno. U Zavodu za mikrobiologiju i molekularnu dijagnostiku testirano je 565 uzoraka, a u HNŽ-u pozitivnih je 84. U protekla 24 sata na području Županije Zapadno-Hercegovačke testirano je 76 osoba. Prema rezultatima pristiglima do 12 sati registrirano je 13 novozaraženih osoba.
U Republici Srpskoj zabilježeno je 177 novih slučajeva zaraze, a Institutu za javno zdravlje prijavljeno je 5 smrtnih ishoda. U Brčkom distriktu danas je potvrđeno 9 novih slučajeva zaraze od 83 testirana uzorka, a oporavilo se 10 pacijenata. Kao što vidimo, posljednjih tjedana broj novozaraženih je u padu, iako je naša zemlja jedna od rijetkih u kojoj nema strogih restriktivnih mjera. Situacija je povoljnija i u mostarskoj COVID bolnici, potvrdio nam je ravnatelj SKB-a Ante Kvesić. O ovoj, ali i drugim temama, s njime razgovarala naša Maja Pašalić. Prije mjesec dana sveučilišna klinička bolnica Mostar za COVID bolesnike planirala je širiti kapacitete te za liječenje prenamijeniti još jedan kat. Od tadašnjih preko 140, s današnjim danom broj bolesnika u COVID odjelu manji je od 50. Imamo u COVID bolnici 80 mjesta, bilo je puno, onda smo imali ovdje još toliko na petom katu. Mi smo cijelu bolnicu pretumbali. Na internom imamo cijeli jedan blok COVID pacijenata i na svakom odjelu su imali po dvije sobe za COVID pacijenta. To je bilo strašno. To je bilo... smiruje se, već iza Božića se smiruje, neka ostane ovako. Evidentan pad u samo nekoliko tjedana daje nadu kako se stanje polako normalizira, no opreza, naglašava dr. Kvesić, nikad dovoljno. Značajno bolja situacija je i s medicinskim osobljem, među kojima trenutačno nema zaraženih. Iako bolnica još uvijek funkcionira kroz takozvani hladni pogon, ukoliko se povoljna situacija nastavi, to bi se uskoro moglo promijeniti. Ako ovako bude, ja mislim da mi tamo negdje za 5-7 dana ćemo pokušati napraviti odluku da vratimo sve u normalu, s tim da ćemo, da kako se u ovoj priči se sve za 2 dana vrati tamo i ovo. Zavisi kako bude se razvijala priča. Ako uistinu popusti, mi ćemo vrlo brzo vratiti normalno, jer smo tu. Ja vjerujem da se to tako biti. Evo kažem, ovaj trend u zadnjih 15-20 dana nam daje za pravo nadati se da moglo bi dobro. No rad je dijelom otežan zbog zdravstvenih djelatnika koji su u štrajku, što dr. Kvesić osobito u vrijeme pandemije ne podržava. Kad je bio onaj štrajk prije godinu dana, ja sam kao ravnatelj naglas sa ovo štrajkačke odbore rekao sam da su njihovi zahtjevi opravdani. Sad uz ovaj štrajk sam apsolutno protiv nekoliko razloga. Prvo, što to rade neprofesionalno. Drugo, što u vrijeme pandemije, kad smo mi imali, počinaju štrajk onda kad je to bila katastrofa u bolnici. I treće, ja ne znam koji su točno njihovi zahtjevi, dakle ja jednostavno se ne slažem sa njihovim štrajkom sad, to govorim kao čovjek i kao ravnatelj i mislim da smo griješili. Posljednjih godina sveučilišna klinička bolnica Mostar može se pohvaliti i modernizacijom opreme, pa su tako nedavno postali lideri u neuroradiologiji i neurokirurgiji. 20 godina stara oprema. Zamislite da vozite Alzheimere sad svi. Nažalost, tako je stanje jer nema novaca i nisu dobro poredane stvari generalno. Međutim, moj stav je da bolnica mora imati sve. Ja sam u zadnje 2-3 godine uz upravno vijeće koje stoji uz moje stavove, mi smo nabavili angiosalu novu, najnoviji i najbolji CT u krugu od 1000 km. Nabavili smo kompletnu opremu za neurokirurgiju i sad smo nabavili, odnosno treba nam doći za 15 dana, novi linearni akcelerator. To je za onkološke pacijente. U određenom trenutku, dodaje Kvesić, bolnica je imala potrebu za 50 respiratora, a danas je situacija zadovoljavajuća. Također, SKB je odbila preuzeti nepouzdane respiratore iz Kine nakon afere s njihovom nabavkom, naglašavajući danas kako to zapravo i nisu respiratori. S druge strane, Bosna i Hercegovina spominje se kao zemlja s velikim brojem smrtnih slučajeva na milijun stanovnika. Provjerili smo je li to zaista tako, te hoće li doći do zatvaranja skijališta, kako se posljednjih dana spekulira po medijima. Iako se u medijima piše da je Bosna i Hercegovina četvrta po broju smrtnosti na milijun stanovnika prema stranici Worldometers koja prati svjetske brojke vezane za koronavirus, ministar zdravstva dr. Vjekoslav Mandić kaže kako je smrtnost od COVID-a kompleksan problem o kojem će se stručna javnost morati pozabaviti kad se pandemija smiri, jer je pitanje uračunavaju li se u ove brojke raniji komorbiditeti. Prema tome, to će biti tema jedna za stručnjake koji će o tome se izjasniti. Da li se u Bosni i Hercegovini ljudi
kasno javljali svojim doktorima, da li su koristili neku alternativnu terapiju dok nije bilo kasno. Znači, sve su to faktori koji igraju ulogu u smrtnosti. Po podacima koji su nama znači dostupni, a vidjeli smo kad smo i susjedne Republike Hrvatske, da je broj preminulih kod njih preko 4000. Znači broj onih bolesnika koji dođu na respirator sigurno da 2/3 su životno ugroženi. I mi smo stalno, znači svakodnevno i sa Maja u klinikom, znači i sa drugim centrima u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj u dostupnosti njihovih podataka i ne bi to tako prikazivao, niti je to istina. Znači sa sigurnošću možemo govoriti da što se tiče Bosne i Hercegovine u vrijednostima statističkih obrazaca, ako i pravilno tumačimo, u vrijednostima koji su bili cjelokupno u Europi. Znači nimalo ne zaostajemo ni za Engleskom, ni za Amerikom, ni za Europom, čak sam mislim u prednost odnosno na Sjedinjene Američke Države gdje je broj oboljeli daleko veći i broj smrtnih slučajeva daleko veći. Federalni krizni stožer jučer je uputio dopis županijskim ministarstvima i kriznim stožerima kako bi pojačali inspekcijski nadzor i prisustvo policajaca na svim skijalištima, čime bi se spriječilo kršenje mjera te ne bi došlo do zatvaranja ski centara. To ostaje kao nekakva krajnja mogućnost, a ja mislim za sada kako se pokaziva epidemiološka situacija da ta krajnja mjera još ne bi trebala stupiti na snagu. A vjerojatno neće ni stupiti na snagu ako se nastavimo pridržavati epidemioloških mjera koje su trenutačno na snazi i koje prema statističkim podacima novozaraženih daju učinka. Dr. Mandić poručuje kako nema mjesta čuđenju što broj zaraženih opada i što je situacija pod kontrolom, iako još uvijek ozbiljna. Razlog je u tome što su mjere kontinuirane mjesecima, bez popuštanja i naglih lockdowna. Republika Hrvatska pooštrila je uvjete za prolazak granice, tako da će od 15. siječnja biti nužan negativan test na koronavirus, kao i karantena u trajanju od 14 dana. Zbog novog soja virusa nove mjere za sad vrijede samo za Veliku Britaniju i Južnoafričku republiku, a popis će po potrebi dopunjavati Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Prema tim putnicima primjenjivat će se posebne epidemiološke mjere, što znači da će pri ulasku u Hrvatsku morati predočiti negativan PCR nalaz koji nije stariji od 48 sati, te će im se uz to odrediti i mjera obvezne karantene, odnosno samoizolacije u trajanju od 14 dana. Trenutno su na tom popisu Velika Britanija i Južnoafrička republika. Inače, karantena, odnosno samoizolacija, se u tih osoba može skratiti na 7 dana ako osoba 7. dan samoizolacije o svom trošku obavi PCR testiranje u ustanovi ovlaštenoj za provedbu testiranja PCR metodom, te ukoliko naravno nalaz bude negativan. Također, zbog povećanog dolaska osoba koje putuju u Republiku Hrvatsku s ciljem dopremanja humanitarne pomoći ili volontiranja, odnosno pomaganja u potresom pogođenim područjima, uvedena su posebna pravila za navedenu skupinu osoba, te će isti moći ući u Republiku Hrvatsku temeljem prethodne suglasnosti Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, drugim riječima bez testa. Završno, putnici koji ulaze u Hrvatsku iz trećih zemalja zbog neodgodivih osobnih razloga imat će mogućnost ulaska pod sličnim uvjetima kao i putnici koji putuju iz država članica Europske unije i Europskog gospodarskog prostora. Međutim, kod dolazaka iz trećih zemalja zbog neodgodivih osobnih razloga kao što su nazočnost sahranama, liječenje, javljanje na poziv državnim tijelima i slično, ulazak i boravak na području Republike Hrvatske ograničit će se na maksimalno 12 sati. A hrvatski predsjednik Zoran Milanović posjetio je potresom pogođeno područje Sisačko-moslavačke županije. Na glavnom Petrinjskom trgu kratko je porazgovarao s volonterima, među kojima su bili i predstavnici Crvenog križa iz brojnih hercegovačkih mjesta. Obišao sam nekoliko obitelji u Majskim Poljanama, u Sibiću, kraj Petrinje, tu praktički na ulazu. I tako, bez neke najave vidio kako je stanje na terenu, radi se,
U Majskim Poljanama je jako puno službi na terenu. Dosta je šteta, naročito šteta interesantno kuća iz obnove. U Sibiću, to je selo, prognaničko selo koje je 1991. godine napušteno pa je obnavljeno 1998. godine. I praktički svaka kuća koja je bila u obnovi oštećena do te mjere da nije useljiva. Što je neobično i što je ovako, rađa određene upitnike šta se tu stvarno radilo. Dakle, ne mislim tu na bilo kakvo ratno profiterstvo, niti na odgovornost bilo koje stranke, pa ni HDZ-a. Ali nevjerojatno je da su kuće koje su 97. i 8. godine obnavljane, bilo peta, bilo šesta kategorija, dakle od temelja ili popravljane, da su baš sve, skoro sve koje sam vidio, njih desetak, praktički uništene do te mjere da se u njima ne može živjeti. Evo, to je činjenica. Čisto da znamo, to se možda nikad ne bi ni znalo da nije bilo potresa. A inače, dojam je da se stvari uz poteškoće koje su normalne, imanentne ovakvim situacijama odvijaju, da idu naprijed. To neće ići preko noći. Šef izaslanstva Europske unije u BiH, Johan Sattler, zajedno s veleposlanicama Njemačke i Austrije u našoj zemlji, posjetili su danas migrantski kamp Lipak od Bihaća. Još su jednom ponovili kako teret migrantske krize trebaju podnijeti i Republika Srpska, zajedno s ostalim županijama federacije. Naravno da su propustili objasniti zašto među navodnim izbjeglicama nema žena i starijih osoba, nego je mahom riječ o muškarcima mlađe i srednje životne dobi. In going forward, there are two things important. Dvije su stvari koje su ovdje važne. Prva i najvažnija stvar bilo bi očuvanje i zaštita digniteta svih onih migranata i izbjeglica koji se nalaze ovdje u kampu. Iznad svega riječ je o obavezi koju Bosna i Hercegovina ima kao potpisnica različitih konvencija Ujedinjenih nacija, kao zemlja koja teži da postane jednog dana članica Europske unije. Naravno, neminovno je da u tom cilju onda morate poštivati i određena pravila. Važno je također napomenuti da u ovom trenutku još uvijek imate par stotina ljudi koji su evo na otvorenom, odnosno u šumama. I još jedna od važnih stvari je osigurati sigurnost i bezbjednost lokalnog stanovništva. U tom cilju vrlo je važno i kontinuirano naglašavamo ravnomjernu podjelu tereta migracija. Ne možete imati situaciju gdje samo dva kantona, Unsko-sanski i Kanton Sarajevo, zbrinjavaju i angažovani su po ovom pitanju. Ovo je zemlja koja je, se sastoji od 10 kantona, od dva entiteta i istinski je potrebno da svako preuzme svoj dio. When the going gets tough in Bosnia and Herzegovina. Vi sami vidite, mi imamo minus temperature, vidite imamo snijega ovdje i pod ovim uslovima žive ljudi. Dvije trećine onih koji su tu već su smešteni u šatorima sa grejanjem, imaju minimalu recimo života, minimalu uslova, a još jedna trećina nema ni to. I znamo da ima više u okolini koji su pod ovim uslovima bez krova nad glavom. Nismo tu sada da tražimo dugoročno ove rješenje, ali samo je pitanje da prežive ljudi. Dva dana uoči prozivke i početka priprema za nastavak sezone, novi trener nogometaša Zrinskog Sergej Jakirović stigao je u Mostar. Za klubsku televiziju podijelio je svoje očekivanja i planove. Prvi dojmovi su odlični i danas je upoznavanje s ljudima iz kluba sve jako pozitivno, što mene to jako interesira kao trenera. Samim tim kad je klub objavio 28.12. da sam novi trener Hrvatskog športskog kluba Zrinski. Jako puno sam dobio poruka, potpore, podrške i dobrodošlice. Ja se ovim putem tim ljudima svim zahvaljujem, jer ne stignem na sve odgovoriti, ali jasno mi je da sam došao u velik klub, mentalitet mi je poznat, tu sam praktično i rođen, tako da i s pravom težimo ka svim tim ciljevima ispred kojeg je klub
koje klub je postavio. Pratim nogomet općenito sve u regiji, tako da sam pratio i Zrinski, puno je tu hrvatskih igrača iz Hrvatske prodefilirao, s kojima sam ja u konačnici igrao, puno je njih poznatih i uvijek su radili jako dobre rezultate, najuspješniji bosansko-hercegovački klub od nastanka lige i mislim da je sve jasno u kakav klub sam došao. Sve utakmice sam pogledao Zrinskoga sad od kad smo se ja i gospodin Šulenta dogovorili, moj stožer naravno. Imam uvid u svakog igrača, ja volim reći, ne znam doslovno šta su jeli, recimo danas, ali imamo sve platforme koje se koriste, namjerno sam pogledao sve utakmice, pogotovo zapisnike, da vidim da imam uvid u svakog igrača, da ne bi neko rekao da ga ne poznajem ovo ono, ali smo si opet uzeli još 7 dana prvih da kad radiš, kad si unutra, kad osjetiš još neke stvari, daje mogućnost da me neko ugodno iznenadi, da možda proradi i da nam bude pojačanje za nastavak sezone. Utakmicom Egipat-Čile započelo je svjetsko rukometno prvenstvo koje će trajati do posljednjeg dana ovog mjeseca. Prvi će put nastupiti 32 reprezentacije umjesto 24, a dan prije početka svjetskog prvenstva zbog prevelikog broja zaraženih od natjecanja su odustale reprezentacije Češke i Sjedinjenih Američkih Država. Umjesto Čeha u skupinu G upala je prva rezerva Sjeverna Makedonija, a umjesto Amerikanaca u skupini F gledat ćemo reprezentaciju Švicarske. Lov na medalje hrvatski rukometaši započinju u petak utakmicom protiv Japana. Svake godine, svako prvenstvo smo u gornjem domu. I to je onaj kontinuitet koji mi držimo i koji težimo. Znači, to su fenomenalni rezultati. Osvojiti medalju treba se dosta stvari poklopiti. Naravno, nekad odlučuje jedna lopta, nekad odlučuje sreća, nekad odlučuje jedna obrana golmana. I to sve treba poklopiti da se osvoji medalja. Ja sam na sve svoje medalje jako ponosan jer je tu uloženo puno truda i krvavog rada. I ja smatram da mi više trebamo cijeniti svoje naše medalje. Najbitnije je ono da mi idemo iz utakmice u utakmicu. Ponavljamo se non stop, svake godine isto, da ne smijemo gledati prema četvrtfinalu, prema polufinalu. Trebamo ići iz utakmice u utakmicu. Prva utakmica nam je Japan. Svi znamo da su te utakmice najteže. Da probiješ led. Japan, gledali smo par utakmica već njihovih jako nezgodna ekipa s kojima mi uvijek imamo s takvim ekipama problema. Jako su brzi, igraju nekakvu 3-3 obranu, tako da ćemo se morati dobro pripremiti. Naravno da jesmo favoriti, ali mi to moramo na terenu pokazati. Nekakav onako prvi naš cilj je da prenesemo 4 boda u drugi krug. Mi moramo doći na teren tih 60 minuta, baciti se na glavu. Moramo biti jedna prava klapa, bit ćemo takozvanom jednom balonu gdje vjerojatno nećemo smjeti izlaziti nigdje, ali to je tako, moramo to prihvatiti. Gledali ste Dnevnik. Hvala na pažnji. Želimo vam ugodan ostatak večeri.